Dragi gledatelji, ja sam Andro, a ovo je Fun Factory TV. Na ovom kanalu ćete vidjeti reportaže sa prijašnjih putovanja, najave novih destinacija i sada trenutnu snimku sa zadnjeg putovanja gdje smo odlučili počastiti naše putnike za 10. obljetnicu Fun Factory-a istinskom legendom ovih krajeva, Sinišom Vucom. Kako je to izgledalo? Pogledajte. Ovako je to izgledalo iz naše perspektive, a kako je to doživio Vuco, pogledajte u intervju. Gospodine Vuco, kako vam se sviđa ovakav nastup u vlaku? Super, super, party vlak mi je super, Fun Factory ste izvrsno organizirali. Drago mi je što sam tu i prvi u povijesti ovako u vlaku, na ovakvom lijepom putovanju, da je puno publike, djevojaka, momaka, ekipa. Vidjeli ste da vas mladi jako cijene, da vole vaše pjesme, bili ovo ponovili? Ponovio bi naravno da bi, super se osjećam. Vrhunski, još je prvi dnevni, rijetko kad po danu pjevam, ali ovo mi je osjećaj odličan. Hvala vam puno. Idem, živim, Party vlak putuje već 4 godine, a na ovom putovanju smo uveli jednu novost. To je Party vlak ispovjedavnica, gdje će naši putnici otkriti svoje najmračnije tajne. Ja pri zdravoj pameti izjavljujem da sam ja bio u Splitu, u ulici, ne znam, i naletija sam na jednu žensku. To jest uskog. Dragi putnici, ovo je jedan od naša dva party vagona. Trenutno je prazan, ovako izgleda kad je prazan, ovako izgleda kad je pun. Tu se možete zabaviti, opustiti uz glazbu, ugodno društvo, piće naših sponzora i stvarati sve one lijepe uspomene i one pikanterije za našu ispovjedalnicu. To je bilo sve za danas, vidimo se.